dobio mogućnost da će plaćati kante zbog čipiranja kante. Tri godine traje čipiranje kante. I mi smo to ubrzali i završit će do kraja ove godine. I to čipiranje kanti nije u suprotnosti sa novim sustavom odvoza, nego će ga dapače poboljšati u smislu da će se moći identificirati svaki spremnik, ne samo komu je korisnik, nego će se isto tako moći identificirati da li je ispražen taj spremnik. Tako da kad neko od građana kaže da mu nije ispražen spremnik, a trebao biti po rasporedu odvoza, za to će postati konkretan dokaz. Znači, i onda će, a ukoliko je doista to greška čistoće, će se to onda naravno morati uštetiti. Ali to će sad biti egzaktno i zbog toga se čipiranje radilo. Tri godine se radilo, evo sad je skoro 90% riješeno kanti i do kraja godine će biti preostalih 10%. I kako napreduje ova sa gradskim tvrtkama plinara Zagreb i plinara Zagreb opskrba, hoće li to HEP preuzest? Vidimo da je danas isto objavljeno da će HEP preuzimati ove građane iz... Neće HEP. Biti. Neće HEP preuzimati nikakve korisnike. Samoboru, Križevcima i ostalim gradima koji su... To se neće dogoditi. Znači, GPZO sada ima oko 10.000 zahtjeva korisnika koje su njihovi, uglavnom privatni opskrbljivači, ostavili na cjedilu. Jer više im se to ne isplati. Pa eto, sad to treba pasti na javno poduzeće. Uz oni 400 milijuna kuna koje smo još imali gubitka, koji nam je ostavljeno od strane prošle uprave na GPZO. Znači, mi, GPZO ne može u tako kratkom vremenu tako veliki broj korisnika koji odjednom hoće preći na GPZO obraditi. Administrativno. Jednostavno, kapaciteti za to su uskućeni. Međutim, razgovaramo sa nadležnim institucijama kako da se tehnički do 1.10. prebaci ti korisnici na GPZO i da ne ostanu bez plina, jer to vam se ne smije dogoditi. A onda u isto vrijeme sa vladom razgovaramo kako da se količine plina koje su potrebne za te korisnike na neki način riješi. Jer je jasno, ponovit ću još jednom, GPZO odradio svoju zakonsku ulogu da je nabavio na vrijeme plin za postojeće korisnike, ali nije mogao uzeti veću količinu plina jer bi plaćao penale. I čak je to posebno, za svako od 13 opskrbnih područja mi bi plaćali penale da smo kupili više plina. I ne možemo to prebacivati iz jednog opskrbnog područja u drugo. I HERA je znala sve na vrijeme, HERA je upozorena na vrijeme, pa evo sad vidite da je i ravnatelj HERA i dao ostavku. Znači ono,